Bog svima. Evo u ovom linku ću vam objasniti u najjednostavniji način kako početi izrađivati bonsai. Možete koristiti žicu, evo ja ću uzeti ovo je za vrt, vezanje, mekana žica, debljine 0,5 mm. Ja sam stavio malo dužno, najbolje je negdje oko 40 cm, 45. Tu imam srebrnu žicu, malo veći bunt dođe u Hobby dućanu, 100 kuna. Evo, ovo je ta žica koju ja sad ću koristiti za vrt, 0,5 mm debela, ali mekana je. I ova isto za vrt, isto 0,5 mm posrebrena. Znači, možemo krenuti od sredine, uzmemo recimo, ja ću napraviti bonsai oko ovog kamena. 10 cm uzmemo i od ovdje počinjemo prema gore. Frkati jer mekana žica ne treba nam klješta. Jer sad zavisi koje dužine hoćemo bonsai. Evo, 15 cm. Dosta. I sad formiramo grane. Odvojimo recimo na pola. Da, zaboravio sam reći, uzmite 12 do 15 žica u bunt. Evo, sad razdvojimo na pola i frčemo granu. Onda drugu. Evo, i sad možemo još razgranati na više grana. Evo recimo ovdje, uzmem 2 žice i zafrčem. A ovdje ostatak. Kad idemo dalje, to više smanjujemo granu, tanjimo. Evo, ovdje su 4 žice, sad ćemo ih staviti na pola. Sad ovu drugu stranu, recimo prepolovimo. Evo uzmemo 3 i frčemo. Ovu stranu, drugu stranu isto frkati. Zavisi koju dužinu želite. Onda ju opet prepolovimo nakon 2 cm i sfrčemo. Pa drugu stranu. Evo, i formirate grane, tako sve dok ne ostanete, evo, nakon 2 cm, uzem jednu, odvojim, ovu dalje frčem. I tako dalje, i sad korijen. Korijen isto prepolovimo na pola, zafrčemo ga, drugu stranu. Možete raditi s ovim ovakvim malim klještima. I opet ga ovdje razdvojimo. Možemo jednu po jednu, pa ovo dalje frčemo. Evo, nakon centimetra ju razdvojimo na pola, recimo, dobro, to su 5, 2 na jednu stranu, 3 na drugu.
I opet sad ih razdvojimo. Jednu, evo ostali su dvije, ove dvije dalje frčemo. Ovdje same, evo sa drugu stranu. Prepolovimo na pola. Drugu stranu. I sad prepolovimo opet na pola. Sad frčemo dvije. Pa opet dvije. Evo tu su tri. Njih malo zamotamo. Pa razdvojimo jednu. A ovo dvije dalje. To će biti korijen. Evo sad stavimo na ovaj koji sam zabrao kamen. Vučemo žicu tu jednu ovdje, pa ih dole morate duže staviti da ih pričvrstite. Pa ovu drugu stranu, sa drugom. Kad se pričvrsti, možemo ju isfrkati malo tak. Evo, to bi u stvari bilo kad bi bilo gotovo izgledalo ovako. To bi izgledalo ovako. Kad bi bilo gotovo. Evo. Najjednostavniji bonsai. Morate upotrijebiti maštu za granje, izgled drveta. Znate na prilike kako drvo izgleda, manje. To je to. Ovdje ću vam pokazati evo, od obične žice napravljeni bonsai. Običnu žicu je teško frkati, mora se staviti u škripac i s klještima okretati. Ali lijepo ispadne onda. A lišće sam upotrijebio od štrika za veš. Konopa za veš. Književni, evo. To je kamen sa Sljemena, sa Kraljičinog Zdenca. I našao sam podlošku, drvo, tanko sam spilio. I na njega možete ga zalijepiti. To tanko drvo sa zagrijete ovim i zalijepite ga za drvo. I naprijed evo kao dekor cvijet i pjevac pjeva, tu možete napisati dobro jutro, hello i bilo kaj. Evo još jedno drvo. Isto, ali ovo je napravljeno pod srebrnog tankoga ovoga. U hobi dućanu sam kupio male listiće. Inače možete listiće od ove žice frkati. Sa klještima, evo, zaojeći će, ispadne kao listić. Zaokrenete. I tu sam gore kao dekor stavio ružu sa kvačicom. Evo, možete upotrijebiti ovak nešto. Posudu, unutra dekorativne kamenčiće. Gore sam stavio pjevca. Evo i zimski. Ovo je napravljeno od obične žice. Od obične žice. I uzeo sam svijeću i napravio snijeg. Evo. Sa svijećom sam napravio snijeg. Polako vučete i drži se. Evo, ispadne zimski bonsai. Baš sad u oči Božića nekom napraviti takav poklon. I za to bi za sad bilo to. Evo.
Još jedan bonsai koji je napravljen na kutiji u obliku srca. To su grane. I sad možete kao gore, evo, ostavljeno duži da se zamota sa tankim ovim klješticima, malo lijevo, malo desno. Za lišće. Evo, sad sam vam pokazao kako najjednostavnije napraviti bonsai. I nekom pokloniti za rođendan, Božić i tako to. Evo. A ovo je zimski, sa svijećom. Uzmite svijeću i to je bilo sve. Haj, vidimo se, čujemo se.